Evo još jedan put, dobro večer svima, Balint Varga pri aparatu. <laughs> Nadam se da ste se udobno smjestili u vašem domu. Neko ispred računala, neko tableta, netko mobitela, kako kome odgovara i zavisi u kojoj je prilici. Danas je 18.12.2017. godine i čini mi se da je ovo zadnji webinar ove godine. Sljedeći ćemo održati ponovo 8 siječnja januara sljedeće godine. E, Dolaze nam tako bodižični novo, novogodišnji praznici pa ćemo se malo odmoriti, ali samo što se tiče webinara. Jer još sutra, odnosno preko sutra radimo u Beogradu u srijedu, u četvrtak smo u Osijeku. Tako da ćemo s time završiti i ovu e, turneju koja je e, zahvaljujući mojim pomoćnicima e, Nikici Citvanoviću i Kristijanu Spariosu koji su izašli u susret kada ja nisam mogao ići na put zbog malo upale sinusa. Ali evo e, ovaj e, vikend smo odradili Beć, e, bilo je prekrasno, e, ljudi su izuzetno ozbiljni super rade, sve mladi ljudi, dobra ekipa i bit će uskoro novih mastera i eksperata i tamo. A jedva čekam i Beograd, sada u srijedu, zadnji put smo prepunili dvoranu, bilo je ljudi koji su stajali i kaže meni kolega, u uh, to je dobro. Naravno, uvijek kada neko stoji, to znači da je super posao, dobro ide. Vjerojatno ima i novih ljudi večeras sa nama, nisam sada pogledao, pa ćemo i danas održati našu redovnu prezentaciju na ovoj konferenciji. Vidite ovdje sada jednu prekrasnu sliku Unispeeda, nadam se da će i uživo tako izgledati sljedeće godine. Unispeed će se predstaviti ipak ne u ekoparku, nego u Berlinu prvo žele predstaviti čitavom svijetu i onda će ga onda vratiti u ekopark gdje će se nastaviti testiranja do brzine do 500 km na sat. Ja bi prije nego što i krenemo dalje rekao nekoliko novosti. Ako niste primijetili, u našem back office na Skyway Capital. Možete od danas, čini mi se, vidjeti i vaš status, kliknuti na to i skinuti diplomu koja je ispisana znači, na vaše ime. Dakle, oni ljudi koji ne mogu sudjelovati na našim seminarima, ne znam, Crna Gora, Afrika, Makedonija i tako koji još nisu bili, nisu primili diplome, pa evo utješno im mogu se isprintati, ali naravno kada se budemo vidjeli prvom prilikom dobit će i svoj zasluženi šampanjac i svoju diplomu. Što se tiče YouTube kanala Skyway Capitala, oni su imali problema sa YouTubeom jer YouTube ima jednu zanimljivu jedan zanimljiv zakon da ne, ne dopušta pojavljivanje istih videomaterijala na više jezika i tu su imali dosta problema sa Skyway Capitalom, tako da je od jučer ukinut taj YouTube kanal. Mi smo im predložili da se presele na Vimeo, kao što sam i ja to uradio, zato sam vam čitave godine mogao i puštati kanale, jer ovaj program Mirapolis preko kojeg držimo naše webinare, isto već preko šest mjeseci ne prima YouTube. Evo tako da imate onda ovdje link, objavit ćemo ga i na našoj Facebook grupi kasnije, tako da i druge dođu i dobit će i mailom ostali suradnici, ali evo vi koji slušate večeras webinar, imate ovdje prvi, možete vidjeti, ako netko nije još otkrio. Dakle, i bez youtube se isto može. Ono što ja čak mogu i pretpostavljati, da je počela borba za tržište i na sve moguće načine se pokušava spriječiti daljni napredak skyway ali mi se borimo i protiv konkurencije i protiv i malih i velikih i nadam se da ćemo tako i nastaviti borbu. Greške se događaju, greške radimo i mi sami, radi se i u kompaniji E, tako da nemojte se uplašiti. U e, back office se još nije pojavilo, ali na nekoliko službenih web stranica možete i vidjeti da je bi se dogodila jedna nesreća u Eko ekotehnoparku. E, o čemu se radi, htio bih samo e, razjasniti. E, ta nesreća se dogodila jednom ljudskom, e, ljudska greška je bila, automatska kontrola e, vožnje je bila isključena, baš zato što su se takve stvari testirale i bilo je ograničenje. Pojavio se jedan bager, unibus je naletio, dvojice su završili u bolnici, jedan sa lakšim ozljedama, drugi je malo veće ozljede pridobio, ali on se javio svojoj obitelji, tako da će biti sve u redu kaže u SkyWay-u na greškama se uči u čak su ja ću vam staviti te linkove druge kompanije imale ogromne smrtnosti po 20 30 ljudi je umiralo na testiranjima ali naravno to se nigdje ne objavljuje Skyway ne želi ništa prikriti tako da je na službenim web stranicama objavljena ta nesreća Bager je previsok, a trasa je namjerno spuštena niže. Naravno u gradu se to neće dogoditi jer će biti, ja uvijek kažem, od 3,5 pa do 15 metara visine. I neće se moći dogoditi da neki autobus ili bager naleti jer upravo je to cilj skyway da se izbjegnu takve nesreće. Na sreće, to nitko nije poginio. Uh, Unibus koji je naletio na taj bager je nastavio vožnju, uh, nije pao i to je opet dokaz kvalitete da je ostao, ništa se trasa nije oštetila, znači uh, tu su sada dobili na žalost, jel, ali dragocjene nove informacije što se tiče uh, sigurnosti, uh, poslaćemo te linkove. E, tako da e, svi znaju, znači sve što se e, događa e, trebamo mi isto saznati kao investitori u Skywayu i naravno mi smo isto na neki način e, suvlasnici. E, ja se nadam da me čuju i ostali. Jel me čujete? Kaže Radovan da me ne čuje. A, dobro, prije nego što sam počeo webinar sam bio izbačen 5-6 puta, ali sam stavljao neke fajlove pa je to obično zbog toga. Onda je u redu. Što se tiče novosti, imamo jako puno grešaka prilikom registracije u Skyway Capital. Ja vas molim da one upute što smo napravili, Ivo, Brbora, i tako još neki ljudi da koristite i vi kao sponzori da pomognete raditi registraciju jer najčešće se događaju greške da netko radi dugo registraciju, krene upiše ime i prezime, ode je pa onda nastavi upiše e-mail, pa večera i onda opet dođe pa napiše svoju lozinku serveri se pogube, ljudi odu direktno u Skyway i onda je to posao opet za nas kao sponzore, za support i puno vremena se tu izgubi. Druga greška je da se upiše krivo ime, prezime, krivi mail, krivi telefon, dodaje se nula, ako pišete 385 ili 381, onda ne ide ona nula, nego ide normalno onaj telefon, znači 385 ide 98 ili 9991 i tako znači, dalje, pazite da što manje takih grešaka ima, jedna si je sada preko 350 tisuća, možda i više od toga, i jednostavno suport se trudi, imamo je na 7-8 jezika, ali puno, puno grešaka radimo. Dakle, ispravka imena, to onda iziskuje opet slikanje sa osobnom, slanje, prevođenje i tako dalje. Inače, prva stvar što je potrebno napraviti, ja sam u svakodnevnom kontaktu sa šeficom suporta, sa gospođom Bibom Aleksander, ona živi u Kijevu i ona je glavna za čitav suport u skyway ne samo za kapital, nego i za RSV i za Skyway Invest Group, znači kompletno za Skyway ne možemo njoj svaki problem poslati, znači prvi kad javi neki problem, obratite se u chat. Znači, logirajte se od 8 do 16 sati, često ćete naći na hrvatskom, srpskom, mađarskom jeziku, engleski gotovo uvijek radi i naravno i ruski. Dakle, kako pozdravite, tako će vam se javiti agenti. Dakle, prvo chat, ako oni ne mogu riješiti, ove osnovne stvari mogu. E, ako ne mogu, onda će vam dati e-mail i upute gdje trebate poslati. Ako e, se kreira jedan tiket, to je jedan broj vašeg predmeta i to ne bude rješeno od ne znam 3-4 dana, e onda pošaljite meni pa ćemo poslati Bibi. Dakle, što manje posla. Ja ovog trenutka imam više od 50 tih predmeta i naravno da to ne mogu, pogotovo ako ga da stalno putujemo, radimo, to je prioritet, a onda na večer ili kada ujutro uhvatim koji sat vremena, onda uvijek rješavamo takve probleme. Znam da je bilo problema prilikom i uplata, na bankovni račun, onaj račun u Estonije ukinut, e, nažalost nisu nas obavijestili, tako da smo dobili sve novce nazad na bankovne račune, to je bilo isto dodatnih troškova. E, ne znam točno kada će biti novi bankovni račun otvoren, ali ja sam danas imao sastanak, e, upravo e, i neki dan isto u vezi ovih e, mogućnosti uplate, Predlažit ćemo im još neke stvari, nove, nove kartice, nove procesore, tako da, da, da će biti i novi stvari. Za velike investitore uvijek postoji poseban bankovni račun, to se treba obratiti, onda poslati pasoš putovnicu gdje se vidi adresa, to isto možete meni ili vašim sponzorima i onda će im se poslati bankovni račun na koji mogu uplatiti, dakle ne moraju se mučiti sa nekim drugim stvarima ako su to veći iznosi, ne znam, 5, 10, 20 tisuća ili 150 tisuća dolara. Što se tiče Bitcoina, to isto funkcionira. Ne, bilo je problema sa blockchainom 5. i 6. 12. tako da i tu je bilo, ali evo, suport se trudi, sad rješavam 5, 6 takvih stvari. Uglavnom, nitko nikada nije izgubio novce sve će biti vraćeno ili postavljeno gore. Imamo još jednu novost, a to je jedan prekrasan projekt, Ekaterinburg, pošto sada nema dosta toga na YouTube, ponovo ćemo sve staviti na Vimeo i sve dalje. Ekaterinburg, to je grad u Rusiji, 156 km će biti projekt i oko 60 milijardi rubalja, ja nisam uračunao koliko je to u dolarima, eurima. Uglavnom radi se przina će biti u gradu 100-150 km na sat i imamo prekrasan video vizualizaciju. To je jedan novi projekat koji evo sada su otkrili dosta toga. Kada budem preveo na hrvatski to ćemo isto objaviti u našoj grupi, a znamo da nijedan projekt još nije izgrađen, neki ljudi su išli pa su tražili po Dubaju, ne znam gdje, da vide da li je to izgrađeno, nikada Skyway nije rekao da je izgradio, već i sljedeće 2018. godine 30 ciljanih projekata ide u izgradnju deset ciljani projekata vrijednosti 42 milijarde dolara u Indoneziji. To su projekti već završeni sa ministarstvom Indonezije. se svakodnevno komunicira, tamo je otvoreni ured, tamo će biti jedan novi ekopark koji će isto služiti za prezentaciju. Zatim u Indiji će krenuti projekti i u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, ali sve sljedeće godine. U to vrijeme, kada već se bude gradilo, vjerojatno nećemo imati više osnivačke dionice u paketima, nego će biti na internoj burzi, jer, kako su i potvrdili, po planu je i dalje prvi, odnosno kraj trećeg, početak četvrtog mjeseca, ja uvijek volim reći neka to bude četvrti mjesec, pokretanje interne burze, gdje ćemo mi moći naše dionice prodati, dobiti zato Skyway Coin, znači novu kriptovalutu koju Skyway izdaje, ona je već spremna, tokeni su gotovi, blockchain je izrađen, radi se na završavanju hardvera, i bit će uskoro znači u opticaju odnosno u prodaji. Dakle dionice ćemo moći zamijeniti na Skyway coin, a Skyway coin ćemo uvijek moći na zamijeniti za dolare, eure, bitcoine ili neku drugu kriptovalutu koja vama bude odgovarala. Evo, to bi bile ovako u kratko novosti pa to ne možemo reći točan savjet, ali ja mislim da je dobra ideja jedan dio ako ste kupili normalno ne najmanji paket, ali jedan dio dionica svakako si možete pretvoriti u kriptovalute. A kasnije ako kriptovaluta prestigne, je moguće da kriptovaluta bude imala puno brži rast jer poznato nam je da kriptovalute kada van na burzu naravno ne sve, ali one koje imaju temelja i koje su dobro posložene da imaju ogroman rast Sergej je jednom prilikom rekao u roku godinu dana očekuje 40 do 80 puta povećanje rasta i mislim da je to ovaj dosta konzervativno rekao može biti puno i više jer ova kriptovaluta Skyway koji neće se naravno tako zvati, e, ime čuvaju do zadnjeg trenutka, baš radi puno e, skam e, novih stranica koje se pojavljuju i pokušavaju prodati Skyway Coine, koje još nisu i u opticaju. E, zato će u zadnjem trenutku i reći ime kriptovalute uglavnom. Evo Aleks Suhodev i e, Sergej Sibirjakov su prije tri dana otišli u Švicarsku, upravo na razgovore i da vide kako se tamo sprema, jer u Švicarskoj se priprema taj blockchain. On je rađen na uzoru Ethereum-a, ali zadnje, znači četvrta generacija, i znači imat će najmoderniji blockchain, najbrži, bit će kriptovaluta koja će odmah imati svoju namjenu, odmah u startu će biti ponuđena znači svim suradnicima Skyway Capitala a bit će i ponuđena na javnoj burzi i svi drugi ljudi će moći isto tako znači kupovati o ovu, ovu, ovu valutu. Iz tog razloga smatram da će Skyway kao što je Sergej rekao u prvi godinu dana doći među prvih nekoliko kriptovaluta pa nek bude među prvi deset, to će biti fantastično jer Skyway coin će se koristiti za vožnju ovim vozilima na način da ćete imati jednu narukvicu kao enc uređaj koji ćete moći uvijek dopuniti kod kuće ili instalirati jedan program na, na vaš pametni telefon ili tablet i pomoću tog, te aplikacije ćete moći znači, plaćati beskontaktno kada budete silazili sa vozila. A Unibike, on će biti isto opremljen da ukucate svoju šifru i onda ćete na displeju imati količinu vaših kojina, jer ćete u unibike vi, odnosno vaš obitelj, putovati i znači imat ćete mogućnost znači plaćanja sa, tim, sa tom kriptovalutom e, to ne znam e, dionice se sigurno neće moći slati drugima to je, to je sigurno a ja mislim da će ta interna burza služiti da, da vi ako kupujete kriptovalutu kliknete na buy stavite cijenu, naravno prije toga ćemo imati tokene jel, u paketima, ali na internoj burzi će se moći znači, kupiti i prodati, ali ne poznatoj osobi, nego kompanija će to raditi za vas kao i na vanjskoj burzi. E sad, ako to budemo imali svoj volit, onda naravno ćemo moći mi međusobno isto znači poslati Skyway coin jedno drugome, kao što i šaljemo Bitcoin ili neku drugu kriptovalutu. Ali dionice, ovaj, to, to ne, to neće biti tako. Evo malo za one koji su prvi puta sa nama evo skoro 20 i više od 20 minuta informacije obično ne počinjemo tako ali ove osnovne informacije što se tiče što je Skyway i za interna burza će startati u početkom četvrtog mjeseca to je u planu a vanjska burza isto je rečeno da će ići ove godine tako da vjerujemo da pred kraj, odnosno 2018 e vjerujemo da će to biti pred kraj godine ali taj datum još nitko ne zna ni, ni sam Junicki al kako se izlazi van na vanjsku burzu pa ovi projekti koji budu sada startali Znači, gdje se bude počelo graditi, oni, će, oni moraju biti potpunosti isfinancirani. Jer kad se ciljani projekt potpisuje sa Skyway korporacijom, tada se mora uplatiti minimum 15% za troškove projektiranje i geodezije, vizualizacije i tako dalje. A kada se počinje graditi, mora biti plaćeno u 100%, znači Skyway si dozvoljava jedan takav luksuz da može startati znači već sada sa takvim ugovorima i zato i radi tamo sa tim zemljama koji to mogu odmah i platiti. 99% financiraju privatni investitori. Recimo projekte u Indoneziji isto financiraju privatni investitori, uglavnom iz Singapura, njih nekih 90%, a 10-15% mislim da Ostali lokalni investitori iz Indonezije. Kad se recimo samo uzmimo primjer Indonezije 42 milijarde dolara, to sve ide u osnivački kapital u Skyway. Znači to će stvoriti jedan veliki pritisak i normalno cijena će rasti. Druga opcija je da mi ne želimo prodati naše dionice. U tom slučaju isto vršimo pritisak na cijenu i cijena raste već kad dođe na 80-90 centi. Startna bi trebala biti oko 5 centi. Ako uzmemo u obzir da je 15. faza 1 naprema 20, znači za dolar dobijete 20 dionica, znači 5 centi manje od toga ne bi trebala biti cijena na internoj burzi. I na taj način ako se manje znači prodaje, cijena može rasti, a ne smije doseći 1 dolar na internoj burzi. Znači prije toga mora svakako izaći van na vanjsku burzu, jer na vanjskoj burzi je određena cijena još prije 3 godine, 3,5, da će biti cijena 1 dolar. Znači to će se ispoštovati, opet sada kažem, nema druge cijene sa izlaskom na vanjsku burzu i možda će još nekoliko ciljanih projekata biti uključeno za gradnju sljedeće godine, ali kao što je rekao Viktor Baburin u vijestima, neće se moći puno više od toga pokrenuti, jer trenutno u tom odjelu radi oko 400 ljudi, a, sa, a trebalo bi 4000 ljudi, znači toliko puno su ovaj, opterećeni i zaposleni i e, naravno e, povećavat će i broj ljudi broj zaposlenih e, kako se bude širilo a naravno lokalni izvođači će raditi i e, izvoditi radove za, za, za sve te projekte. Nemamo točne informacije e, koji su to osim kažemo u Indoneziji, ali u Indiji imamo ta četiri projekta ko, za koje znamo. Onaj e, Ranči hazari bag, tri projekta i kod Dalai lame. I ja vjerujem da će to i uskoro znači, i krenuti sa radovima. Inače, takvi radovi u, u Europi ili u Australiji, 3 do 5 godina je potrebno od potpisivanja ugovora, dok se sve dozvole izvade, dok se srede svi papiri, zato se i gradi u tim državama gdje zakoni nisu toliko strogi i mogu se prilagoditi SkyV-u kao što je Indija, Indonezija i Emirati. Znamo ako neki šejk tamo nešto želi graditi, on normalno neće čekati tri godine na papire, nego će reći doneste mi sljedeći ponedjeljak građevinsku dozvolu i idemo graditi. Kad se ima novac, onda se može svašta raditi i oni tako to i rade, zato i tako brzo grade. Ako od nas milion dozvola obrazaca institucija dok prođu, zato Europa nije u prvom planu sada jer... Viktor Baburin je rekao da oni su odnosno mi smo ekonomska kompanija nema one željezne zavijese da sada moraju u Rusiji raditi nigdje dalje nego se ide tamo gdje prvo mogu dobro zaraditi da što prije stasamo. Mi čekamo možda šest mjeseci, godinu najviše godinu i pol. Na naše novce, a ima ljudi koji su u 2014. godini investirali više desetaka ili stotine tisuća dolara. Oni već čekaju znači 3-3.5 godine i red je da i oni dođu na svoje. Zato se ide užurbano, znači da što prije se počne graditi i da se isfinancira i da se van na vanjsku burzu. Nakon toga će se isplaćivati i dividenda a jedan dio dionice svako može pretvoriti ili u kojine ili u valutu koju želi. Jel? Pa evo, uvodni dio je se opet malo produžio, ali nema veze. Ja znam da smo svi mi željni tih informacija, mi se trudimo sa mojim najaktivnim liderima, smo u svakodnevnom kontaktu i trudimo se da sve informacije prenesemo dalje. Nažalost, evo ime Skyway Coina, kriptovalute i koja će cijena biti, kakvi će biti paketi, to stvarno nikome ne govore. To možda neki ljudi u Skyway Capital u upravnom odboru, znači njih 6-7, oni jedino znaju i izričito im je rečeno da ne ide dalje. Znamo da ako bi rekli o meni da kažu, zna se odmah da će nas 3000 znati zato jer svi želimo motivirati i dati informaciju što prije. Jel? E, za Kinu i SAD nemamo ovaj, još potpisanih ugovora, ali naravno pregovara se isto kao što se i sa Rusijom pregovara. Međutim, nisu sada ništa konkretno dogovorili, a Viktor Baburin im je lijepo bacio rukavicu u lice i rekao pročitat ćete ovaj, vijesti, ali najkraće rečeno vi imate vojnu industriju koja ima najmoderniji 4.0, tako je nazvan ovaj projekt ove kategorije, a e, samo vojna industrija, a sve ostalo vam je staromodno, tako da ćemo se okrenuti Europi, Indiji, Indoneziji, Aziji, koji razmišljaju modernije, pa sad nek se Rusi razmišljaju da li žele ići e, u mo modernu izgranju ili će koristiti onu e, željeznicu staru 200 godina tehnologija koja se onako malo pomalo mijenja. Jel? Jer Skyway je malo nešto drugačije, možemo usporediti klasičnu željeznicu sa jednim običnim telefonom na kabal, gdje se javite, telefonirate, stavite dolje. A Skyway možete usporediti sa najmodernijim pametnim telefonom današnjice. Dakle, puno toga više zna. Ono što automobilska industrija teži već zadnjih 20-25 godina da ima automobil bez vozača, mi startamo sa time i to je dakle jedan veliki skok. Meni se sviđa što Skyway razmišlja tako dugoročno i da razmišlja toliko unapred da automatizirano i mislim da, da smo na stvarno pravom mjestu. Skyway može postati i vjerujem da hoće najveća građevinska kompanija u svijetu jer samo ovi 30 projekata kada se krene u izgradnju, onda će se saznati više za njih, pa će biti novi 30, pa novi 30 i mogu biti stotine ili tisuće projekata u svijetu, a to nitko do sada nije napravio, jel? Gospodin Junicki je jedna stvarno fantastična osoba, koja zaslužuje ako ne bude i dobio i još neke ekstra nagrade ali ovdje stvarno ima je 140 patenata. Mnoge te svoje izume sada ubacuje u ovo stalno izlači van iz rukava. U skyway -u se puno toga novoga događa i svaki dan neka nova informacija. Tu na ovoj maloj slici lijevo možete vidjeti članove upravnog odbora. Evo moj prijatelj Solar František, regionalni lider za Slovačku i Češku, je nekako upao u taj najuži krug, zahvaljujući svojim velikom doprinosu ove kompanije i drago mi je da je tamo jer je isto fantastična osoba, izvjetno ga cijenim i oni odlučuju o svakom daljem koraku. Mi smo tu kao eksperti, top eksperti, možemo im dati natuknice, jel', ali evo, Junicki uvijek tu ovaj, ima svoju zadnju riječ. Zlatna kočija za najinovativniji ekološki projekt u transportnoj industriji. Tu su zatim certifikati za sigurnost, certifikati i dozvole za projektiranje, građenje do četvrte razine složenosti. Ovdje možete vidjeti certifikate slikane, to je direktor Skyway Capitala, Kudra Show poslikao pa sam skinio sa njegove web stranice. Prvi kilometar Skywaya tu smo mogli vidjeti tamo u Eko Parku kada smo bili. Zatim sada se radi užurbano o zaštiti patenata, znači imamo patente zaštićene u Kini, u Australiji, u Japanu, ovo su certifikati isto, dozvole. Bjelorusiji, Europskoj uniji imamo 11, dva svjetska patenta imamo. Ušli smo među 2000 najboljih kompanija u Rusiji, iako praktički nismo još ni startali. Ja vjerujem da ćemo sljedeće godine biti među prvi deset. Belarus, najveći proizvođač poljoprivredne mehanizacije, drugi najveći na svijetu je baš u bjelorusiji Bieloru, jel ako nismo znali postali smo članom privredne komore bjelorusije to znači da smo stvarno prava firma ja sam bio tamo u eko parku vidio sam sve to mnogi su bili u tvornici sada ovih dana delegacije na razini ministarstava predsjednika republika evo Medvedev im je obećao, predsjednik vlade u Rusiji, doći u ekopark, vidit ćemo i to će biti isto zanimljivo. Zašto Skyway? Zato što u pola cijene možete izgraditi, naše cijene se kreću do 5 milijuna dolara po kilometru, klasična željeznica i izađe puno skuplja a brza pruga od 35 milijuna kineska pa sve do 125 milijuna ona magnetna japanska i tu se ne može konkurencije mjeriti sa nama. Ono što mi imamo još jedan adut, da mi na jednoj trasi možemo raditi i brzu prugu, a ispod toga može ići teretni program. Znači to je isto posebnost i to isto isto nitko nema. Naravno, kada se manje novca uloži, puno brže je, brži je povrat uloženog, i zato su veliki privatni investitori zainteresirani, i zato su i 95% svih ciljanih projekata upravo oni financirali. Znači u Indiji, Emiratima, Indonezija, Turska, sada će biti Brazil, urugvaj sve su to privatni investitori financirali, vjerojatno i SAD, ako budemo imali unu dionicu Las Vegas, Los Angeles, to će isto neki privatni investitori investirati. Dobro, pardon, dobra vijest je ta, da ćemo i mi moći sudjelovati u tim ciljanim projektima jer kada osnivačke dionice ne budemo imali, mi ćemo moći prodavati ciljane projekte u sljedeće 20-30 godina i SkyVe capital ostaje, dakle, neće se zatvarati kao što neki forumaši pišu, mi nas žele zadržati kao mrežu i dalje i bit će i novih nivoa i novih mogućnosti, to će biti sve predstavljeno sljedeće godine. A, brzina je 4 do 5 puta brže nego klasična, znamo da je Unispeed će ići 500 km na sat, jedva čekam u Berlinu da ga vidimo. Inače, trasa će biti izgrađena, već se radi 16 km, to ćemo moći vidjeti 7.7. u Marini Gorka, u ekoparku kod Minska i moćemo se sa unibusevima svi provozati. <coughs> dakle, imamo gradski prijevoz, unibus i unibike, teretni unikar i za velike brzine unispeed jedan gradski prijevoz će biti i UniCar. Evo baš smo sada čitao da u Ekaterinburgu će biti i unibuseva i UniSpida odnosno ne UniSpid nego UniCar i unibajkova. Dakle tri vrste gradskog prijevoza će biti tamo. Gradski prijevoz savladava do 30 stupnjeva u ekstremnim slučajevima ako se rade na skijalište ili tako planine, može i do 45 stupnjeva. I 150 km na sat. Znači i unibike, i unibus može i unicar 150 na sat. To će biti znači za gradove, povezivanje nekih otoka, bliže gradove i na te trase će se graditi. Teretni program će biti za sve vrste tereta, postoji 16 izvedenica, isto brzine 150 km, nema ograničenja u razdaljini, potpuno automatizirano, onaj koji šalje umemorirat će unikarove, njih ne znam 100, 150 na točno odredišto i tamo će se oni pojaviti. speed za velike brzine, rekli smo, dakle, do 500 osoba kapacitet. Kotače isto imamo specijalne, evo ovih donjih kotači oni će se raditi, znači bus koji ide na tračnicama, specijalni kotač sa strane koji održava stabilnost u krivinama i za bočne vjetrove i kotači su sami elektromotori, dakle nema mjenjača i transmisije. Tako i šine, specijalne šine, Evo sad u ovoj nesreći se pokazalo da su šine izuzetno čvrste, nisu apsolutno ni malo oštećene. Negdje sam pročitao da su 800 puta izdržljivije od propisano koliko može podnijeti težinu. Dakle, stvarno ne 2 puta, ne deset puta, nego 800 puta. 260 čeličnih sajli koji osiguravaju tu čvrstoću. Evo ovdje možete vidjeti, dakle u parku ipak onaj bager je uspio e, dohvatiti. Šta je tražio taj vozač tamo, ne znamo, ali mislim da neće se ovaj sutra tamo vozati, ni preko sutra, jer e, se opametio. Dakle, donja trasa je za Unibus, za gradski, a e, ova gornja trasa je za Unispeed i u produžetku još 14, 16 km. To se sada već radi jer projektna dokumentacija je gotova i počeli su izgradnju. Što se tiče materijala, hvala na pitanju, nisam rekao, radi se od nekih specijalnih legura čelika, a do 2 nanometra preciznošću oni su to usporedili kao laboratorijski instrumenti i zato će biti izuzetno trajni i kvalitetni ima ima evo baš sada ovih dana je, su objavljeni video materijali u tvornici gdje se vidi kako se radi ima intervjua e, malo duže traju ti videi, i e, i nekoliko minuta pa ih nemamo vremena detaljno pregledati ali onaj tko želi može naći na službenim e, stranicama e, ovo smo rekli Znači na službenim stranicama ovaj Skyway Capitala i tako dalje. Mislim da ovdje imamo ovako novosti, a ovdje nema. E ima ovdje. Evo znači na ovim stranicama uvijek možete isto pročitati sve vijesti ima na više jezika. E, svaki projekt će se predložiti od strane Skywaya da bude energetski neovisan, znači vjetroelektrane, solarne elektrane, naravno gradovi koji imaju izvjetno jeftinu struju, oni neće to morati, ali po meni ako je to u svakom slučaju isplativo dugoročno, gledamo 20-30 godina, da vi ne morate razmišljati više o struji i da to uvijek ima dovoljnu obskrbu. Jel? Teretni program je koncipiran na taj način da, recimo ovo je izvidenica za Europalete, da u tvornici u skladištu može viljuškar natovariti, umemorira se i teret vozi. Dva teretna takva ciljena projekta će biti u Indoneziji, dovoziće hranu i vodu u lokalnom stanovništvu, a oni će slati, nazad na te druge otoke, znamo da su tamo sve otoci u Indoneziji i Filipinima, odvozit sirovine koje oni proizvedu. Do sad se je sve to radilo čamcima, barkama i to je naravno sporo išlo i dugotrajno i skuplje. Ovo će biti jeftiniji bez obzira što u startu ide mala investicija, ali dugoročno će to biti stvarno jeftin prijevoz. Jedna stanica će ovako izgledati. Vjerujem da sljedeće godine ćemo moći vidjeti uživo više takvih stanica u znači, širom Azije i bliskog istoka. Ovo su isto vozila koja su već znači, Unibus sa 48 mjesta, Unibike sa dva mjesta, oni su gotovi, a UniSpeed ovaj mali sa 24 moguće da će takav i napraviti, a možda bude i neki veći. Evo ovo je isto jedan UniSpeed, ne znam koliko mjesta bi mogao imati, možda 50, 80 ili možda i više. Uglavnom ilustracija nam pokazuje kako ne zagađuju okolinu, kako neće udariti jelena neće udariti ni jednu drugu divlju životinju, čak ni žabu ne će pogaziti, na taj način znači prijatelj prirode. Evo tu je skica tlocrt ekoparka koja se svaki dan, vidimo koliko se radi, testira, znači tu u produžetku gore 16 km i kasnije još 22 km, za to još nema građanske dozvole, to će vjerojatno u 2019. graditi, i rekao je, Unitski nikada neće biti završen, jer sva tehnologija, kako se još bude moderniziralo, tu će biti testiranje i, po, i gradit će se dalje. Za velike investitore od 5000 dolara koji su platili pakete, njima je osiguran jedan voćnjak, svaki je dobio svoju voćku sa imenom i prezimenom, mi smo ih vidjeli tamo, znači stvarno se mislilo na sve, a svi ostali investitori koji su do 26.4. investirali minimum 1000 dionica, dobili su svoje ime i prezime na plafonu ove male zgrade, na slici je mala, ali unutri stane oko 80 ljudi, i tamo možemo vidjeti naša imena na plafonu, plave boje a kao nebo, a bijelim slovima kao zvijezde naša imena su tamo trajno zabilježena. E, evo ovdje možemo vidjeti prvo testiranje Unibusa, zatim pruga za transport robe malo jače je napravljeno. Ona je isto sada već u većem dijelu i dovršena. Ovo je juni trak za teretni program za rasuti teret. Pa možemo vidjeti juni bus u pravoj izvornoj veličini. To sam slikao za one nevjerne tome koji su rekli da neće biti ništa od tog projekta. Uvijek imate onih ljudi koji iz daleka bolje vide nego mi koji smo tamo. Evo mi smo čitavo popodne, čak i više od toga, 7-8 sati proveli u tom ekoparku i vidjeli smo stvarno dosta toga. E, jedan unibike u pravoj izvornoj veličini. Evo jedva čekamo isprobati, sjesti u njega, ukucati jednu rutu, osijek peć. Stići tamo za nekoliko sati bez umora, bez razmišljanja, oće biti snijega, magle, poledice i doći odmoran, a usput još možda riješiti neke poslove na laptopu ili na mobitelu. Više izvedenica, vidjeli smo Unibike verzije, dakle kapacitet, evo oni su sada rekli da će biti čak do 7 mjesta, što je meni sasvim logički, jer on neće zamijeniti samo osobni automobil, nego će zamijeniti i jedan mini van, znači neki sa 6 plus jedan 7 sjedala i to je predviđeno za obitelj. Jer šta ako imamo dva sjedala, a četvoročlan ili petoročlan obitelj, kako će oni putovati sa nama? Pa neće sa drugim uni bajkom, nego ćemo moći unajmiti veći. Znači za odmor, opuštanje, ako želite spavati u unibike bajku dok putujete ili evo za prevoz tereta znači ako sami putujete pa nosite kofere ako ste sa poslovim partnerom možete razgovarati ili piti kavu zatim za sport izvedba i naravno jel family za obitelj ovo je za malu djecu i bit će uskoro ilustracija sa do, do, sedam e, mjesta. Znači, univerzal, isto tako i za invalide, da se i oni naravno mogu ovaj, voziti u tim. <kluh> A, jedan od velikih projekata su Luke. Evo upravo je Viktor Baburin i Junicki su, e, danas je ponedjeljak oni su u petak otputovali u dubai i pregovaraju sada sa, za projekt za jednu tako veliku luku koju isto žele tamo sagraditi e, zašto je to važno zato što e, projekti e, sa lukama mogu donijeti veliki kapital jer ti veliki teretni brodovi čekaju po nekoliko tjedana na utovar i istovar, a mi možemo riješiti da se u roku 24 sata kapacitet bilo, bilo koje luke poveća, da ti brodovi mogu u 24 sata istovariti svoju robu, utovariti novu i ići dalje. Imamo u Indiji dva takva projekta, ne znamo još da li su potpisani, ali ja vjerujem da ili jesu ili su pred potpisom. <gled> tako da će biti u dubaju isto tako. E, gradnja ovih trasa za grad je e, vrlo jednostavna. Ne treba raditi velikih radova, zatvarati cesta tako reći, u parku pored rijeka ovaj projekt iz ciljenog projekta iz Budimpešte međutim to može biti bilo koji drugi grad u Europi ili svijetu. Znači dođu strojevi, naprave rupu, postave se nosači, nakon toga se stavljaju ove šine. Ove šine su e, specijalne, e, ne znam kako će riješiti led na tim šinama, ali Junicki ima odgovor na to, trebalo bi vidjeti neki njegov video ili pročitati, e, nisam toliko tehnički se baš za najmanje detalje interesirao ali sigurno piše i, ima, ima i rješenja za to jel? E, junitski pametni gradovi oni su sada u trendu jer samo Indija želi 109 takih gradova a znamo da je jedan projekt u Emiratima, u Dubaju upravo je taj Znači, povezivanje otoka sa busevima i izgradnja stambenih jedinica. Znači, stambena zgrada sa 20, 50, sa 100 stanova ili kuće sa okućnicama gdje će ljudi živjeti u potpuno prirodnom okruženju. Dakle, tu će biti sve zelenilo, čisti zrak i neće biti nikakvih tvornica, nikakvih dizelaša, benzinaca se neće moći tamo voziti, znači sve na električni pogon. Čitao sam u, na jednoj turs, o indijskoj pardon, stranici koliko pola milijarde ljudi, 500 miliona ljudi žele preseliti ovakve zdrave gradove. I stvarno Indija je najveće gradilište u svijetu. 50% gradilišta se radi u Indiji, a 50% u ostatku svijeta. Junitski je na njihovom sajmu, koji su Indici organizirali, dobio jednu diplomu što je predstavio ovaj svoj projekt. I mislim da će isto to biti jako velika stvar. Na Inotran sajmu pozivam vas u desetom mjesecu ponovo sljedeće godine. Evo Viktora Baborina sam tamo upoznao, vidio sam prvi puta Unibus i Unibike. 15 dana poslije Berlina su išli u Minsk, tamo su se domaćoj publici predstavili. Pa je sada u Minsku 3. do 5. listopada ponovo su bili. Ovo je taj Unicar, vozilo sa 18 mjesta, predviđeno isto za gradski prijevoz, isto brzina 150 km na sat, isto nema vozača, automatski. Uh, u Indoneziji su bili Džakarta, evo, urodilo je plodom, iako nisu vozila, nosili sa sobom jer su na Filipinima i Indoneziji dogovorili puno ciljanih projekata. Sad su bili nedavno na Austral Plus 2017. u Australiji i sada 6. do 8. zadnji ovaj zadnji sajam u Moskvi, gdje je evo, osobno predsjednik vlade Rusije Medvedev, njegov zamjenik i ministar prometa Rusije, koji su posjetili štand, razgovarali sa Sergejom Sibirjakovom i Viktorom Baburinom. Evo tu se isto dogodio jedan incident, uredno su predali sve papire za VIP članove, i gospodina Junickog su maknuli sa liste. Vidite koliko prljavo se radi. Znači, prvi dan on nije mogao doći na sajam, tek su drugi dan uspjeli riješiti papire, a Skyway je poslao sve. Dakle, baš se vidi koliko je oštra konkurencija na sve moguće načine pokušava, jer su saznali da stvarno Skyway je nešto revolucionarno novo napravio i tu ćemo se morati uvijek boriti sa takvim stvarima. Gospodin Junicki i Rothuk su dobri prijatelji već desetak godina. Rothuk je bivši ministar Južne Australije za promet, glavni je preko Varač. i ako niste znali sada je sestrinska tvrtka skyway osnovana u Australiji koja će raditi znači, sve zadatke Skyway-a. I mislim da su u Indoneziji isto tako otvorili jednu sestrinsku firmu, jer korporacija ima plan na taj način da se širi i dalje. I naravno imao sam čast stisnuti ruke gospodinu Junickom u Minsku 2.7. ove godine projekti u Indiji, o čemu smo pričali na početku, od Rančija će ići 127 km brze pruge i grad Hazaribag, gradski teretni program, vrijednosti 926 milijuna i ovaj projekt treba krenuti u izgradnju odmah znači sljedeće godine. Tisuću ljudi tri godine će raditi na ovom projektu. U tom projektu će biti između i 200 i milijoni pol vožnje, znači prodani karata u danu iz toga razloga je jedan jako veliki razlog zašto ćemo imati vlastitu kriptovalutu sa kojom ćemo moći plaćati znači u čitavom svijetu. Ministar transporta Indije je osobno posjetio Marinu Gorku i nakon toga izjavio da želi oko 100 ciljanih projekata i nakon tri mjeseca se predomislio, rekao je kada je Junitski bio sa Lukašenkom u službenom posjetu u Indiji, da želi između 300 i 400 projekata od 10 milijuna dolara i na više graditi u Indiji. Mislim da je tu kraj priče što se tiče vjerodostojnosti jedne tako male kompanije kao što je Skyway, a velike ogromne države kao što je Indija koja želi biti najjača ekonomska sila u svijetu. I već su kinu prestigli u nekim segmentima. E, ovo je ambasador Indije isto u Posjeti Minsku. Rekli smo o ciljani projektima u emiratima u Abu Dhabiu. E, nismo rekli da će juni znači između Abu Dabiju i Dubaja. Dakle, ovo nije izgrađeno, nemojte ići još gledati. Kad budu gradili, kad se bude vidjelo nešto, onda ćemo organizirati jedno krstarenje. <coughs> Ima sedam dana krstarenje Abu Dhabi, Dubaj i još neke te e, de, gradove za 600 eura krstarenje Kosta e, Concordia i moćemo ići tamo vidjeti. Turska, Isto projekt 5,3 km od grada do skijaški centara, 10 milijuna dolara vrijedan projekt. Najlošijoj varijanti od 5,5 do 7 godina je povrat, a u najboljoj oko 3,5 godine jer će biti 3 dolara cijena jedne vožnje. Mogilev, prije 8 sati sam pustio vizualizaciju, Mogilev je projekt koji će uskoro krenuti isto u izgradnju, dakle radi se samo završna dokumentacija, isprojektiran je kompletno ovaj sve. I e, kod Dala Lame, dionica 30 milijuna dolara, vrijedan projekt, znači od njegove rezidencije do grada, do aerodroma, u dvije etape će ići oko 16 km dionice. Evo to smo već i čuli da, će, da je već juni busevi, njih 40 su spremni za start, istestirani su i oni će se prevesti tamo i postaviti na te šine kada to bude bilo potrebno. U Indiji znamo da je mnogo ljudna zemlja, milijardu 300 milijuna ljudi, e, voze se sa starim e, načinima prijevoza 5-10 km na sat, koji naravno sada treba modernizirati. A osim modernizacije željeznica, 4,5 milijuna kilometara raznih cesta, puteva moraju izgraditi. Jer ako žele imati jaku privredu, moraju imati i izgrađene ceste. I mi vjerujemo da smo sklopili jedan odličan posao u Indiji koji će se još više širiti. I ono što mi znamo reći, nek radimo samo u Indiji, za Skyway će biti sasvim dovoljno. Još kad počnu te velike luke graditi i e, pametne gradove, mislim da će cijena dionica na burzi lijepo kotirati. Znači neće ostati na 1, 2, 3 dolara, nego to će morati ići puno više. Novi ciljani projekti, Brazil, Uruguay, Filipini, Slovačka, Mađarska, kazastan evo čuli smo nešto i u Njemačkoj, da će se graditi, za sad je to tajna, ali nešto se već projektira i za Njemačku, Bolivija, Emirati, evo vidjet ćemo i Rusiju šta će dogovoriti sada. Uglavnom, do 1.9. ove godine je bilo potpisano preko 110 ciljanih projekata, rekli smo 30 kreće u gradnju sljedeće godine i onda nek svake godine krene 30, 50 i to će biti stvarno ovaj veliki, velika stvar za nas. Pa Gojić Verka pita, da li je bolje. Ja mislim da je sada uvijek još bolje uzeti dionice, jer dionice će već, ako bude sa, ako sad kupujemo dionice, one su tu negdje cirka 1 cent, 1,1. A na internoj burzi bi trebale biti oko 5 centi. Znači vi ćete već 400-500% uvećati vašu vrijednost i onda od tamo možete uvijek promijeniti u kriptovalutu ali naravno kriptovalute će se moći kupiti i iz gotovim novcem. Jel? <coughs> vidjet ćemo, dobit ćemo još savjeta za to, još imamo tri mjeseca koje će naravno brzo proletiti, ali vidjet ćemo, daćemo najbolje savjete koje mi smatramo da je dobro i koje ćemo dobiti i od kompanije i od naših viših sponzora. Još uvijek je diskont odličan jer za 1 dolar dobijemo 90 recimo ako kupimo ovaj InnoTrans paket. Znači za 1000 dolara jednokratnih imamo 90.000 dionica. Drugi put kad kupimo taj paket dobijemo 120, a treći, četvrti, peti i više puta 160.000 dionica. To vrijedi naravno za ovu fazu. Nemojte me pitati kad će sljedeća faza. Sutra će biti jedan sastanak regionalnih lidera. Moguće da nešto spomenu, ali zadnjih evo, dva tjedna stvarno nismo dobili nikakve informacije. Moguće je sasvim da opet kažu, evo, spojit ćemo sada 11. 12. 13. možda i 14. fazu. Možda ćemo još dvije faze, možda još jednu. Dakle, svašta je moguće programeri rade na tome i u upravnog odbora, vidjet ćemo, Evo, neću za ništa na pamet govoriti, kad dobijemo nešto službeno, onda ćemo to prenijeti. Business Start je paket koji za 600 dolara daje 57.000, ili dva mjeseca po 300 dobijete 48.000 dionica. Sve te pakete prilikom registracije možete vidjeti. Ja vas samo molim da prvo verificirate svoje račune, svoje naloge i te kasnije uzimajte ove pakete. Možete i prije uzeti, ali najsigurnije, sada verifikacije traju, evo neki dan sam radio, nakon pola sata, sat vremena već je bilo verificirano, ali normalno je 2 do 5 dana. VIP investicije, Dakle, za one investicije gdje dobijete osim paketa jedno drvo u ekoparku, to su od 5000 dolara za 600 tisuća dionica, ovo su jednokratni, za 10.000 dolara 1400, za 25.000 dolara 3.625.000 i za 50.000 dolara 8.000.000 dionica. Dakle, tko ima toliko novaca, želi investirati u SkyWay, ovo su jednokratne uplate. Ako želite kupiti pakete svoje djeci, unucima, nečakcima, nečakinjama i nekoj rodbini, maloljetnoj djeci, možete napraviti verifikaciju, znači sa rodnim listom ili sa osobnom iskaznicom, putovnicom, verificirate na svom računu i nakon toga možete kupiti. Imamo mali paket za djecu 65 dolara mjesečno, rate na 9 mjeseci, znači ukupno 585 dolara i 58.500 dionica. Ili 150 dolara mjesečno, isto na 9 mjeseci i to je 1350 dolara ukupno do 162.000 dionica. Ako platite jednu ratu, odmah će vam se upisati 49.725 dionica. Ako dvije rate platite, evo jučer smo testirali, ne mora se čak ni odjednom, možete u roku nekoliko minuta, dobit ćete još dodatnog bonusa 7.500 dionica. Ako sve rate platite na vrijeme, naravno možete taj paket ako želite, isplatiti i u uh, odjednom sve, jel? Znači, ako sve rate platite na vrijeme, dobijete još 1275 dionica. Isto tako vrijedi za studentski paket, znači bazni je 121.500, bonus je 37, i ako sve rate platite na vrijeme 3.500 dionica. Ovo kupujete na ime maloljetne osobe, vi raspolažete sa dionicama na internoj burzi, na vanjskoj burzi, ako želite možete i prodati te dionice. Ako dijete napuni 18 godina, treba to javiti, verificirati i onda se otvara njemu novi nalog i na njega se prebacuje. Paketi, ovi VIP paketi se mogu platiti na mjesečne rate. Nešto malo je, znači oko 5% čak i manje od toga je manji broj dionica, znači 500 dolara mjesečno. Kad sve isplatite, dobijete 575 tisuća dionica. 1000 dolara mjesečno, 2500 i 5000 mjesečno. Ako želite pak ove manje pakete, imate opciju za 25 dolara mjesečno na 10 mjeseci, znači 250 dolara ukupno i 18750 tisuća. Start paket bazni je 16250, a bonus možete dobiti na jedan od sljedeća na dva načina. Kada izaberete paket, morate se odlučiti da li želite ovaj sa dva investitora ili zaplatiti za duplo plaćanje. Znači ako vi kupite paket i nakon toga uključite dva investitora Morate ih paš i uključiti poslije vašeg paketa, ne mogu oni koji su već bili unutri. I oni kupe prvo, prvu ratu, vi ćete dobiti taj bonus. Ako ne želite uključiti dvije osobe, želite platiti prve dvije rate duplo, izaberete ovaj donji paket, platit ćete 50 dolara. Imate još 8 mjeseci po 25 dolara. Tako vrijedi i za senior. Gdje za 400 dolara na 8 mjesečnih rata imate 32 tisuće, za stedi na 10 mjeseci po 100 dolara imate 95 tisuća, a biznis 1800 dolara, 9 mjeseci, 189 tisuća dionica. Ako imate bonusa, znači ako ste proširili vašu mrežu, možete dobiti, za 250 dolara 20.000 dionica, znači tu kupujete samo iz bonus računa. Za 400 dolara imate 34.000 dionica, za 1.000 dolara 110.000 i za 1.800 216.000 dionica. Imamo i tablice gdje možemo već za 15 dolara 30, 60, pa sve do 150.000 isto izabrati pakete. Ovo ispred je diskont, znači za 15 dolara već je najmanje diskont od 20 i dobijete ni manje ni više nego 300 dionica. Koja će biti nominalna vrijednost, naravno 300 dolara sa prvim danom izlaska na burzu. Ovako izgleda onaj vaše ime i prezime na zabilježeno sa vašom vočkom. E, jedan certifikat dobijete odmah ako ste si verificirali račun, čim ste platili zadnju ratu ili kupili jedan paket u cijelosti. Nakon određenog vremena se novac transferira iz Skyway Capitala koji prikuplja novac od malih investitora u holding. Prestaje važi taj certifikat i tada možete, ako želite, naručiti izradu i slanje na vašu adresu košta 10 dolara i imate original certifikat. Nije nužno jer digitalni certifikat vrijedi, ali tko želi može si naručiti. Dobit ćete između 2 i 5 tjedana, zavisi kako oni šalju, mislim da šalju jedan put mjesečno. Znači, broj certifikata, broj dionica, vaši podaci, od do, sad je preko 55 milijardi prodano, Vidimo da je izdano 60 milijardi 130 milijuna. Znači, ostalo je manje od 5 milijardi, znači 90 i nešto postoje prodano dionica osnivačkog kapitala. Na internoj burzi ljudi koji budu ulazili u SkyWay neće imati te mogućnosti kupovanja paketa, nego samo na, ono, na internoj burzi koje mi budemo, ako željem, budemo željeli prodavati. 10 dolara je znači izrada i slanje jednog certifikata. Nemojte zaboraviti da svaki paket ovaj akcijski koji kupujete ima dva certifikata. Znači, jedan je osnovni, znači 18.750 i dobijete drugi certifikat 2.500, recimo sa start paket. Isto i za Steady, dobijete jedan certifikat 95.000, a ovaj drugi od 10.000 vam se pojavi na premium računu i kliknete na riječ premium, kliknete register i on se pojavi u vašoj, vašem back office kod moji certifikati. Ovo je izvod iz registra sa potpisom Unitskog, znači kad ste kupili dionica od do koliko ih imate, to će vam se isto pojaviti u back office -u nakon određenog vremena. Ovo je registar isto, znači Moji certifikati. Evo, nešto za razmišljanje. Ovo moramo stalno ažurirati jer bitcoin nenormalno raste. Ali ko je 2010. godine uložio 1000 dolara u Bitcoin. Samo 1000 dolara. Danas ima 195 milijuna. Samo sa 100 dolara 19.5 milijuna dolara. Ako ih ne proda, imat će još više. Onaj koji je u Apple uložio prije 27 godina 100 dolara, danas ima gotovo pola milijuna dolara. Jedan primjer, u Skyway u 2020. godini, znači bit će već možda dvije godine na burzi, na vanjskoj, neka cijena dionica dođe samo na 15 dolara, što je sasvim realno za očekivati. Može biti 12, može biti 30, jel? evo recimo jedna mala računica. Vi ste kupili paket 10 mjeseci na 100 dolara, jedan steady paket. Dobili ste 95.000 dionica puta 15 dolara, to je 1.425.000 dolara. Znači, da će imati jednu vrijednu imovinu. Da li ćete vi željeti prodati te dionice? Pa ja smatram, ako sad mislite da želite, kad dođete do toga, 99% ih neće željeti prodavati. Ko danas prodaje bitcoine? Evo, svi ih čuvaju, jer znaju da će rasti. Ako ne prodate te dionice, imat ćete dividendu. Recimo neka bude samo 2%, to je godišnje 28.500 dolara ili 2.375 dolara ili u našim novcima 2.000 eura. Ja mislim da je to za jednu obitelj, za jedne umirovljenike, sasvim pristojna penzija koja će zadovoljiti najosnovnije potrebe, pogotovo ako imate još neku svoju, da imate jedan dostojan život u vašoj mirovini. Nemamo bitcoine, nismo kupili Alibabu, Facebook dionice, Apple. Zašto? Pitanje je. Najvjerojatnije nismo znali ili nismo vjerovali. Danas neki ljudi vjeruju u Skyway, netko jako vjeruje, ima oni skeptika koji kažu da to ne funkcionira ne postoji Minsk, ne postoji Junijski, ne postoji Eko Park, dakle ima nas svakakih. Mi sami odlučujemo, ja znam samo da ako želim nešto provjeriti, ne idem u kafić, u gostionu, ne idem na forume gdje svako svašta može napisati, nego odem u kompaniju, raspitam se, pogledam, zato sam išao u Rigu, u Latviju, zato sam otišao u Berlin, zato sam pratio Sergeja, Aleksa Suhodejeva po Slovačkoj, po Italiji. Zato smo otišli u Minsk, zato ćemo ići ponovo u Berlin, pa ćemo ponovo u Minsk. Ako treba, otićemo i u Indoneziju, u Emirate, zašto ne bi otišli u Dubaji sljedeće ili za dvije godine, da vidimo kako se gradi tamo. Dakle, nije nikakav problem. Dakle, neću pitati mog susjeda koji ništa ne zna o tome koji je možda skeptičan, nego ću otići i uvjeriti se na u, u prvu ruku. Evo, to je moje razmišljanje, zato sam ja i kupio dionice i zato predlažem drugima ako žele mogu se priuštiti, kupiti najmanji paket ili najveći, svako odlučuje sam. Naravno, svaka investicija je isto rizik kao i da u banci držite novce, nismo sigurni tako i ovo. Dakle, nemojte dići kredit, nemojte prodati kuću, auto, garažu, ženu ili muža, nego stavite novce koje vi smatrate da vam neće poremetiti vašu financijsku egzistenciju i onda ćete vidjeti. U svakom slučaju, novci će biti likvidni za nekoliko mjeseci, i e, ako netko želi, dio ili čak i sve za 5, 6, 10 centi će moći prodati. Neće biti u minusu jer ih je platio možda za 1 cent ili ako uzu neki veći paket čak i za manje. Tko je mislio 76. godine da će ovi momci od Apple nešto napraviti <kuh> ili Mark Zuckerberger da će od Facebooka nešto napraviti evo, ne tako davne 2004. godine. Da li će Google biti nešto, ili neće, danas ne znamo nikakvu knjigu pročitati samo u Google, upiši tražilicu i nađi što ti treba. Jedan siromašni momak iz jednog siromašnog sela u Kini napravio je Alibabu, postao je multimilijarder od ničega. Junicki je 39 godina svog života posvetio ovoj ideji, prije tri pol godine su započeli izgradnju, osnovali su Holding, izdali su dionice. Danas pregovaraju sa minimum 30 država na razini ministarstava, predsjednika vlade država. Vjerujemo da će graditi luke, vjerujemo da će graditi dugačke trase, gradski prijevoz, riješit će problem sigurnosti na cestama riješit će brzinu gužve što je danas u svakom gradu i tekako jako važno i mislimo da će Skyway dionice vrijediti od 1 dolar pa na više. Evo, zato smo mi uložili u Skyway i zato možemo reći, pričati o ovome poslu. U Skywayu se možete registrirati, nikada nikome ne morate reći za Skyway dionice, kupite si dionice i šutite o tome kada bude na internoj, na vanjskoj burzi, vi ćete sami odlučiti kada ćete upisati iznos i kliknuti na sell da vam taj novac sjedne na vaš račun. Znači to je vaša odluka. <tuh> Za one koji žele nekome reći, postoji jedan vrlo jednostavan kompenzacijski plan koji se može u 2-3 minute pokazati. Za sada šest poslovnih nivoa, još tri se pripremaju za sljedeću godinu. Partner postaje svaki onaj koji je prihvatio uvjete korištenja i već ima mogućnost za nešto zaraditi. Ako je predložio i učelanio nekoliko investitora, na sve direktne linije dobiva 15%. Znači ako je neko upisao Uplatio 100 dolara. Vi ćete za nekoliko minuta na vašem bonus računu vidjeti 15 dolara. Ako ste skupili 30 dolara možete si poslati na vaš bankovni račun, na Bitcoin račun, na vašu viza ili master karticu, ADV, cash račun odlučujete vi sami. A naravno možete kupiti sa tim novcem i dionicama. Za drugu liniju dobijete 4, na treću 2 i na četvrtu liniju 1%. Bez ikakve investicije sa samim startom. Ako ste investirali 100 dolara, uključili ste nekoliko ljudi, dobijate 15, 5, 3, 2 i 1%. Bonus je, ajmo reći, instant, od minute do 5 minuta će se pojaviti na vašem računu. Dobit ćete jedan email, mail gdje ćete vidjeti koliko ste dobili. Za lidera je potrebno imati tri direktne linije od 200 dolara investicije, vlastite 200 i ukupno vaše investicije sa prvim linijama 2000. U tom slučaju dobijate 15, 7, 5, 3, 2 i 1%. Master ima tri direktna lidera, 1000 dolara vlastite investicije i 5000 prve linije i vlastite. 15% na direktno, 7 na drugu, 5, 4, 3, 1 i 7, 8, 9 dubina 0,5%. Ekspert ima 3 mastera, 2 mogu biti direktna, 1 može biti iz treće linije iz dubine, 5000 vlastite investicije i 50000 ukupno prva linija i vlastita dobivate 16, 7, 5, 4, 3, 1 i do 20. dubine 0,3%. Top ekspert ima tri eksperta, isto tako 2 direktna, jedan može biti iz dubine, to je trenutno najveći nivo eksperata ima po mojoj procjeni negdje oko 70-80 u svijetu, a top eksperata ima točno 18%. E, top ekspert dobiva od 17%, 7,5,4% skroz do 0,1% do 24. dubine i dobiva još 1% ukupnog svjetskog prometa u Skyway Capitalu koji se dijeli na njih 18 koliko ih je sada. Imamo još jedan ekstra dodatak, ako u prvoj liniji imate 5 prodanih paketa plaćenih rata, dobit ćete dodatnih 1% na direktnu liniju. Ako imate toko mjeseca od 1. do 31. 10 prodanih paketa, dobijete 2%, a preko 20 ili više dobijete 3%. Kad postignete 20 prodanih paketa, dobit ćete i na sve ove ostale onu razliku, znači kao da ste od samog starta imali 3 dodatna postotka, znači ukupno 3%. 18%. Slobodano, samo da dam odgovor, ja ne znam da je Litva imala projekt u skyway -u, nismo imali taj podatak, tako da ne znam ni šta je otkazano. Nikada nije službeno bilo objavljeno da će se tamo raditi, u Estoniji tamo ima projekt i tamo će se graditi, ali za Litvu nisam čuo. Evo, E, toliko od mene, malo produženo danas, ali pošto nas nećete slušati do 8. sjećnja, 8. januara, e, vidjet ćemo se još evo, ovako u Osijeku i Beogradu, e, telefonski, na Viberu, Whatsappu i na Messengeru. U našoj Facebook grupi ćemo pisati, objavljivati sve nove informacije. Oh, svima vama želim sretnu novu godinu, sretne božićne praznike, blagdane, da, da se lijepo provedete, odmorite malo. Ja ću malo ovaj, ručnu na svom auto koji je od nove godine prešao gotovo 35.000 km, ali nema veze, auto zato služi. Kasnije ćemo malo sa Juni Bajkom putovati više, ali treba još koju godinu sačekati da se kod nas u Europi to izgradi. I znam da ćemo sve svi voziti i sa ovim našim vozilima. Želim vam svima uspje, puno uspjeha. Iskoristite još ovi preostalih 5 milijardi dionica ili nađite jednog investitora koji će to kupiti pa neće ostati za nas. Evo, sve najbolje svima i još jednom puno sreće, zdravlja i sve najljepše za novu godinu.